U nedjelju izlazimo na birališta. Prvi put se saborski zastupnici biraju i preferencijalnim glasom. Specijalna bolnica u Bistri dobit će novi prostor. Radionicom Veliki fizičari za male, djeca se na zanimljiv način upoznaju sa prirodnim znanostima. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na ovim parlamentarnim izborima građani će se prvi puta susresti sa preferencijalnim glasanjem za zastupnike u Saboru. Koje sve novosti donosi ovaj oblik glasanja možete saznati u sljedećih nekoliko minuta. Na ovim izborima po prvi puta ćemo moći imenom i prezimenom izabrati predstavnika naše izborne jedinice koji će sljedeće 4 godine sjediti u saborskim klupama. Naime, glasujemo preferencijalno, za stranku, ali i za pojedinog kandidata kojeg želimo da nas zastupa u parlamentu. Gledajte, to je jedna novina koja je propisana Zakonom o izborima za Hrvatski sabor. Ja uvijek kažem da su izbori doista dokaz demokracije, a pogotovo ovo preferencijsko glasovanje. To je mogućnost svakom biraču da glasuje ne samo za listu, već da glas dade i za svog kandidata. Data na listi. Pa više volim glasovati za pojedinca, za čovjeka sa imenom i prezimenom, nego za stranku. Jer smo vidjeli šta su nam stranke napravili jedna i druga. Pa uglavnom jesam, da, i to mi se sviđa. Više nego da biramo stranku. Pojedinac. Rađe bi iz cijele stranke birao pojedinačnu osobu nego cijelu stranku, jer mislim da je više korektno ili više fair, jer se nekome može ne sviđati neka osoba iz te neke pojedinačne stranke. Da bi kandidat uopće došao u poziciju da uđe u Sabor, mora ostvariti 10% od ukupnog broja glasova njegove liste. U Sabor ulaze kandidati s najviše preferencijalnih glasova, dok se ne ispuni kvota mandata koju je ostvarila njihova stranka. Ako stranka ostvari više mandata nego što ima kandidata koji su skupili barem 10%, daljnja mjesta se popunjavaju po redoslijedu na listi. I onda se može desiti da neki kandidat na listi koji je niže po rednom broju dobije mandat i uđe u Hrvatski sabor. Bitno je istaknuti da je glas nevažeći ako se zaokruži veći broj kandidata ili list. Glas samo za kandidata se broji kao glas za listu. Iako bi bilo poželjno zaokružiti i listu i kandidata kako bi se spriječila manipulacija glasovima, jer prioritet imaju liste. Pa je, upoznao sam sa na novi način glasanja, znači možemo zaokružiti kandidata, da možemo zaokruživati listu, ako ne zaokružimo listu, da kandidata koji smo zaokružili, da ćemo automatski se birati i ta stranka, ne, kod da smo zaokružili, to je u pravilu to, ne. Zbog novog sustava, ove godine ćemo rezultate čekati nešto duže nego što smo inače navikli. Rezultati će kasniti, mi smo u napucima i u dokumentima koje smo dobili od izbornog povjerenstva dobili negdje otprilike da će trebati oko 15 minuta u prosjeku, ako je znači sve u redu, za obradu jednog zapisnika. U izbornom povjerenstvu se nadaju dobrom odazivu. Ja se nadam dobrom odazivu. Na prošlim izborima to je bilo negdje oko 64%. Ja vjerujem da će biti barem toliko, ako ne i više. Na izbore normalno da ću ići. Zašto da ne? Mislite da svi trebaju izaći? Svi, svi. Apsolutno svi bi trebali ići. Svi bi trebali koji normalno mogu glasati. I da li ćete izaći na izbore? Da, obavezno. Da svi trebaju izaći? I mislim da trebaju svi izaći. U Zaprešiću će biti otvorena 23 biračka mjesta na kojem građani mogu iskoristiti svoje pravo, ali na neki način i obvezu da odaberu što, ali ovaj put i koga žele za svog predstavnika u Saboru. Potpisanim sporazumom u Bistri, specijalna bolnica za dječje bolesti dobit će novi prostor. Izgradnjom nove zgrade bolnice, pacijenti će dobiti adekvatni prostor za boravak i liječenje. Potpisivanjem sporazuma između predstavnika Ministarstva zdravlja, Ministarstva kulture, općine Bistra, Zagrebačke županije te specijalne bolnice, potvrđena je izgradnja nove zgrade za specijalnu bolnicu. Mi smo u tom sporazumu dogovorili se svi da napravimo jedan temelj za buduću izgradnju bolnice na taj način da se i pruži adekvatno liječenje i zbrinjavanje našim pacijentima, jer vi znate da postoje određeni standardi u zdravstvu i da na kraju krajeva ovako teške bolesnike ne možemo imati u neadekvatnim prostorima. Svi su potpisnici sporazuma preuzeli su na sebe određene odgovornosti,
kako bi se projekt izgradnje bolnice što brže i kvalitetnije proveo. U suradnji sa Državnim uredom za upravljanje državnom imovinom osigurati zemljište za izgradnju bolnice, Zagrebačka županija i općina Bistra će uskladiti prostorno-plansku dokumentaciju. Bolnica opet u suradnji sa Zagrebačkom županijom će osigurati sredstva i pokrenuti postupak za izradu projektne dokumentacije, a Ministarstvo zdravlja će osigurati sredstva, odnosno kandidirati taj projekt prema EU fondovima. Nakon preseljenja specijalne bolnice u novu zgradu, dvorac Oršić u kojem je bolnica trenutačno smještena dobio bi novu funkciju. Predivnu pomoć naših volontera i udruge koja je tu od 1998. Il Giardino del Rose Blu iz Italije, da se zadrži ta prekrasna tradicija volontiranja, jer mislim da takav jedan brend ne bi smjeli napustiti. Tako da smo morali složeno razmišljati o svim tim stvarima i na taj način smo predvidjeli da bi ovdje bio jedan centar volontiranja, internacionalni europski centar volontiranja, gdje bi ti naši volonteri i dalje dolazili i praktično se obučavali, imali edukaciju, predavanje i sve ono što zahtjeva jedan pravi volonterski centar. Iako točan datum početka radova još nije poznat, pripreme za izradu projekta počet će još ove godine. Pa to bi trebalo zaživjeti tijekom iduće godine. O datumu je teško govoriti u ovom trenutku, ali mislim da će se ubrzo pokrenuti određene radnje i za izradu projektne dokumentacije i za osiguranje zemljišta za izgradnju bolnice. Jedino što je sigurno jest da će lokacija za izgradnju nove bolnice ostati na području općine Bistra. Kako se svjetlo slomi ili kako izgleda pogled u beskonačnost, školarci osnovne škole Antuna Augustinčića mogli su naučiti na radionici Veliki fizičari za male. Radionicu su uz pomoć mentorice Vesne Mešić održali učenici osnovne škole Bani Josip Jelačić iz Podsuseda. Radionica pod nazivom Veliki fizičari za male održana je u knjižnici Ante Kovačića u Zaprešiću. U sklopu radionice učenici osmih razreda prezentiraju fiziku putem različitih pokusa mlađim učenicima. Ovdje sam na predstavljanju fizike. Pošto je godina svjetlosti, mi radimo o lomu svjetlosti, o dugi i o njenim bojama. Znači imamo jedan spektar boja koji se lomi kroz vodu, to je kišu, dok pada kiša i sije sunce. Cilj projekta je zainteresirati mlađu djecu za prirodne znanosti. Projekt je vrlo zgodan, oni vam osmišljavaju različite pokuse, rade pokuse djeci, djeca uživaju, to su male radionice, igraju se, u biti uče prirodoslovlje, fiziku na jedan vrlo popularan i jednostavan način. Tema radionice je svjetlost, sukladno proglašenju ove godine Međunarodnom godinom svjetlosti i tehnologija zasnovanih na svjetlu. Pa to su vam pokusi lom svjetlosti, nastanak svjetlosti, odbijanje svjetlosti, zatim kako postati bogat, pogled u nedogled. Mislim imaju zgodne nazive i vrlo su zgodni pokusi, baš za uzrast nižih razreda. Odaziv djece na radionicu je bio velik, što je iznenadilo same male predavače. Pa zapravo sam jako zainteresirana za fiziku, nisam očekivala da će toliko djece doći i nisam očekivala da će toliko djece biti na našim probnim pokusima iz naše škole. Djeca su pametna i zainteresirana, ovdje su isto jako djeca pametna i super im ide fizika, bit će to dobro kad narastu. Ovaj zanimljiv pristup promociji prirodoslovlja nastavit će se dalje kroz projekte Dan znanosti i Nikola Tesla. Jučer je policija zabilježila jedan slučaj utaje te 4 prometne nesreće od kojih je jedna nažalost sa ozlijeđenom osobom. Više u izvješću. Za jučerašnji dan od događaja na području policijske postaje Zaprešić evidentirane su 3 prometne nesreće sa materijalnom štetom koje su se dogodile u mjestu Šibice, u mjestu Jablanovec i u Zaprešiću. Na mjestima događaja obavljeni su očevidi i slijede adekvatna pismena. Također je evidentirana i jedna prometna nesreća sa ozlijeđenom osobom koja se dogodila u Zaprešiću. Zatim u prostorije policijske postaje Zaprešić pristupila je jedna muška osoba koja je tom prilikom prijavila kazneno djelo utaje. U subotu u 19 sati u župi Marije Kraljice Apostola održat će se predstava Renea Medvešaka Brat Magarac, koja prikazuje život Svetog Franje Asiškog.
U nedjelju u 10 sati povodom završetka proslave obljetnice župe održat će se sveta misa koju će predvoditi monsignor Valentin Pozaić. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratite nas ponovno u 21.30. Do tada, doviđenja.